imamo dojam da su u Virovitičko-podravskoj županiji živjeli za dan kada će se pojaviti projekt poput sportskih praznika. Projekt Hrvatskog školskog sportskog saveza i Ministarstva turizma i sporta u ovoj su županiji dočekali spremni. Iako je inicijalno bilo dogovoreno da će biti 3 lokacije po županiji, ovdje su zbog zainteresiranosti otvorili i onu četvrtu. U Virovitičko-podravskoj županiji imamo 4 lokacije, to su Pitomača, Virovitica, Slatina i Orahovica, u kojima imamo po 2 grupe. U Virovitici imamo 3 grupe, tu su nam sve voditelji, mladi kolege, kineziolozi koji zapravo jako vrijedno i ambiciozno rade s djecom. Djeci je lijepo, zabavljaju se, uče i mislim da je ovaj projekt izuzetan što se tiče provođenja školskih praznika na ovakav način uključivanja učenika u tjelesnu aktivnost. I sve grupe popunjene su do zadnjeg mjesta, a postoji i lista čekanja. Sve grupe su nam popunjene, čak smo i morali dodati još nekoliko grupa. Odaziv je jako dobar, imamo zapravo i učenike od 5. do 8. razreda, što smo i očekivali manji odaziv, obzirom da su malo stariji, da imaju neke svoje prioritete po ljetu, ali i tu nam je jako dobar odaziv. Učenici su zaista razvili raznolike i raznovrsne sadržaje. Čak smo i mi koji smo došli pogledati sa strane iz Školskog sportskog saveza Virovitičko-podravske županije zaista naučili neke nove stvari, neke nove elementarne igre, neke nove štafetne igre i baš nam je bilo lijepo ova prva 2 tjedna. Ovaj projekt Sportski praznici izazvao u našoj županiji onako lijep interes i odličan prijem kod samih učenika, do te mjere da smo od mjesto ponuđena 3 zapravo organizirali i u 4. gradu same projektne aktivnosti i sam program, što nas onako zadovoljava i čini sretnima. Što kad vidimo sretnu djecu, zadovoljnu i da su na ovako jedan organizirani i stručan način proveli taj neki sportski tjedan, to nas čini naravno iznimno sretnima i zadovoljnima. Velika je zainteresiranost u Orahovici. Koliko dobrim smatra ovaj projekt svjedoči i činjenica da su se roditelji sami organizirali i dovoze djecu iz drugih škola, sve kako bi ta ista djeca bila sportski aktivna i družila se s vršnjacima. Upisano je nekih 40 djece, ali uvijek bude par odustajanja, odnosno oni se između sebe prebacuju iz grupe u grupu, pa svaka grupa trenutno broji između 30 i 35 djece. Imamo djece iz drugih osnovnih škola, odnosno iz osnovne škole Mikleuš, koji nam dolaze sad u 3. i 4. grupu, to će doći nekakvih 15-20 djece. Roditelji su organizirali se između sebe, prijevoz su si organizirali, tako da zapravo oni će nam doći ovdje na ove naše aktivnosti. A ono što provodimo ovdje su nekakve elementarne igrice, zapravo cilj nam je da se djeca zabave, a onda da ih nešto naučimo. Radimo nekakve vježbice, školice trčanja, nekakve štafetne elementarne igre, malo graničara, malo nogometa, zapravo za svakog po nešto, odnosno ništa nije ono što mi nešto namećemo, nego njima više na nekakav izbor da se izigraju, naigraju i da zapravo u 12 sati odu sretni odavde kuću. Upisao sam se zato što sam htio malo vježbat i... Što ste radili sve? Pa igrali smo nogomet, graničara, vježbali smo malo i tako. Što ti se svidjelo tih sportova najviše? Graničar. Ajde mi objasni pravila graničara, kako se igra graničar? Pa jedna ekipa ima loptu i onda se mora gađati, kog pogodi on ide van. Ima graničar koji, ako jedne ekipe, svi pogođeni, onda graničar ide na mjesto njih. Sviđa mi se kad igramo graničara. A kako idu pravila graničara? Pa ako je neko pogođen, onda ide van, a ako prvo skoči od pod, onda nije pogođen. A jesi li upoznala neke nove prijatelje ovdje? Da. Imaš li neka imena? S kim si se sprijateljila? Sa Rokom. Pa zanimljivo mi je što igramo se graničari, vježbamo puno i igramo se većinom. Jesi li ti upoznala neke nove prijatelje? Jesam. Koga? Pa upoznala sam Tina, pa sam upoznala Noru jednu, pa sam upoznala Stelu i tako. Naučili su mališani u Orahovici kako se u sportu ponašati fer i kako se odnositi prema našim protivnicima.
Ako izgubimo, moramo reći bit će boje drugi put. Mora biti opet sa tijelom, ne samo kukovima i nogama. Ako pobijemo, bit će možda bolji. Vidimo. Možemo čestiti drugom timu koji je pobjedio, kada je pobjedio. Ja sam se upisao da se zabavim i da naučim još više u sportu. A što si naučio novo sport? Pa da u graničaru. Inače, kada se pogodi, lopta ide onima koji su izgubili igrača. Ali tu, inače, kada nekoga pogodimo, ako lopta ode u drugo polje, onda je to njihovo i dalje. I pobjeđuješ u graničaru ili gubiš? Ali nekada pobjeđujemo, nekada i gubimo. Kako se onda trebamo ponašati kad pobjeđujemo, a kako kada gubimo? Kada izgubimo, onda čestitamo pobjednicima i kada izgubimo, gubitnici čestitaju pobjednicima i onda i tako. Ove se čestitaju. O graničaru svi sve znaju. Znaju i kako se ponašati na terenu, a imaju u Orahovici dosta znanja o pravilima nogometa, pa smo odlučili napraviti mali kviz. Kad se puca 16-terac? Pa kad ili neko dira rukom unutar 16 metara ili kad napravi faul. Kada, što je offside ili zaleđe? Kad jedan igrač bude iza protivnikovih igrača. Kad se puca slobodni udarac? Kad naprave faul ili diraju rukom. Što je indirekt? Kad svoj igrač vrati golmanu i on uhvati u ruke. A velika zainteresiranost vlada i nekoliko kilometara dalje u Slatini. Ovdje se zajedno sportom bave i oni najmanji kao i oni nešto veći. Najviše mi se svidjelo to zbog društva i radimo puno aktivnosti. Najviše igramo najviše odbojku, zato nam se to najviše sviđa. Ja sam se upisala zato što mi je zvučalo zabavno. Ja isto, zato što mi je zvučalo zabavno i zato jer kod kuće ponekad nemam što da radim, ovako imam vremena za potrošiti. Vjerovatno bi se dosađivali. Što ti se ovdje sviđa? Pa sve. Zašto si se ti upisala? Zato jer mi je zvučalo zabavno i zato jer kod kuće nisam mogla ništa raditi, pa mi je bilo zabavno da tu dođem. Meni je bilo dosadno kući i zvučalo mi je zabavno. Volim atletiku i volim trčati. A meni je također zvučalo zabavno, jer bi kod kuće mi bilo dosadno, a i volim neke stvari ovdje koje se rade. Upisala sam se zato što sam mislila da će biti zabavno i ne znam šta bi sad radila, vjerojatno bi ljenčarila ili spavala. I tu mi je stvarno zabavno zato što radimo puno drugačijih stvari i drugačijih sportova. Meni je bilo dosadno kod kuće, nisam mogu ništa raditi, pa mislila sam da bi mi tu bilo zabavno i našla sam si puno novih prijatelja. Sviđa mi se trčanje, kako radimo vježbe i kako vježbamo. Ja volim lovice, igrat graničara, volim trčat. Jako je veliki odaziv, nas dvije smo, podijelimo ih prema dobi, od prvog do četvrtog razreda niži razredi, znači viši razredi od petog do osmog. U sljedećem tjednu isto imamo veliki odaziv i za četvrti tjedan, znači sve grupe su nam do maksimalnog broja popunjene. Da, isto tako imamo puno i dječice koja su zainteresirana i koja bi htjela odraditi sve grupe, malo im je da bude samo u jednom tjednu i mole i roditelji i djeca, tako da je baš onako veliki odaziv i ugodno smo iznenađene. Iako se u pripremi ovog projekta pribojavalo da će veliki broj djece ljeto provesti možda u nekim drugim aktivnostima, Slatina je dokaz kako je ovakav projekt bio pun pogodak. Imaju sadržaja, ali pretežno preko ljetnih praznika klubovi imaju ili organizirane neke kampove ili prestaju sa radom, tako da ovo velik dobitak kako za djecu, tako i za roditelje, jer djeca korisno provode ovo slobodno vrijeme, znači ljetne praznike, uz tjelesno vježbanje, uz nas nastavnike tjelesne i zdravstvene kulture, tako da je Slatina na velikom dobitku.
Da, i nadamo se da baš onako razmišljamo kad pričamo i nas dvije i s djecom. Već oni razmišljaju o sljedećim godinama, da bude i sljedeće godine. Pa mi smo jedne godine ujedno kao i trenerice u atletskom klubu imale i atletsku zimsku školu i bio isto velik odaziv, tako da evo, ne bojimo se za sljedeće godine i nadamo se da će školski sport ovo prepoznati i da će se nastaviti ta tradicija i u sljedećim godinama, kao i ove školske godine. I bilo bi evo, zgodno, obzirom da radim u srednjoj školi, da ko će biti i sljedeće godine projekt, možda da se obuhvati i obuhvate učenici i učenice iz srednjih škola. Svaki da voli svoje praznike! Zato što kod kuće nemam mira i zato što tamo mi braća viću, a ovdje imam mir i, tam, i tu se mogu igrati s prijateljima. Jesi upoznao neke nove prijatelje? Jesam. Da ih čujem, ko su oni? Ima ih jako puno. Neke izvoji. Pa... Ne znam kak se zove, ima ih jako puno, ne znam kojeg bi. Ali svi su ti dobri prijatelji, nikog ne smiješ izdvajati, jel' tako? Da. Nove prijatelje, mir i sport pronašli su mališani i u Virovitici. Ondje su oživjeli neke stare dječje igre i njih ukomponirali u sportsku aktivnost. Slagane su kapice u polu krug i imamo dvije ekipe i skačemo i kad dođemo jedno do drugog kamen, škare i papir i ko pobjedi i nastavlja, a ko izgubi i ispada van i onda taj ko izgubi od protivničke ekipe kreće novi. Dobro, hoćemo ja ti odigrat kamen, papir, škare? Može. Ajde. Kamen, škare i papir. Izgubila sam. Bili su čunjevi posložani pa smo morali skakat i igrat kamen škare. Kad pobjedi ide dalje i onda sve do kraja i pobjedila je druga grupa. Hoćemo ja i ti zaigrati isto kamen papir škare. Ajde. Sad sam pobjedila, to ja! Jedna od najvažnijih dobrobiti koju će djeca ponijeti sa sportskih praznika je činjenica da su naučili ovdje biti i dobri ljudi, ne uzvisiti se u pobjedi i ne potonuti u porazu, što će mu u životu zasigurno koristiti. Naučio sam da je u redu gubiti i upisao sam se zato što jel puno doma vremena provodim na mobitelu i na kompjuteru i na tim svim električnim stvarima i to je sve za ovo. Kad si rekao da je u redu gubiti, što te uči gubitak u životu, zapravo kako se trebamo ponašati prema ekipi koja je izgubila ili kad smo pobjednici? Lepo ne rugati se. Kad pobjedimo, što trebamo reći gubitnici? Biće bolje sljedeći put. Novo sam naučio da nije bitno gubiti, nego nije važno ni pobjediti, samo važno je da se zabaviš. I da sudjeluješ. Da. Ja ne tučem se, ne rugam se i ne ljutim se kad izgubim. Ja se isto ne ljutim i ne tučem i ne rugam se. Moramo se ponašati prema drugoj ekipi dobro, ne se tuć i ne se rugat. Navijamo za našu ekipu da pobjedimo. Da budete bolji. Kako se ti ponašaš prema protivnici? Pa ja se ne rugam, ali neki se znaju tuć. I onda ako pobjedimo, pobjedimo, ako izgubimo, oni nam čestitaju što smo dobro igrali i mi tako njima. Što kažete onima kad se tuku? Da prestanu. Nasilje nije hrabrost. Da. Ponašamo se kulturno, vježbamo kako nam kaže trener i radimo sve što nam kaže. Ljutiš li se kad izgubiš? Pa malo. I kako se onda smiriš? Pa kad idemo na drugu igru. Kako se ti ponašaš na sportskom terenu? Kulturno,
i pristojno, najviše. Naljutiš li se nekad kad ti netko otme loptu ili kad nešto krivo pogodiš? Pa da. I kako se onda odljutiš? Tako da se smirim, da se malo sjednem i onda se odljutim. Kako se moramo ponašati fair u igri, trebamo li nekom pomoći ako ga udarimo, koja pravila moramo poštovati na sportskom terenu? Pa trebamo pomoći jedni drugima, trebamo biti pristojni, trebamo biti fair prema drugima i ne smijemo se rugati. A koliko im je bilo lijepo na sportskim praznicima svjedoči činjenica da smo zaista vidjeli suze u očima djece. Ne želi ići, zadnji im je dan. I uvijek ispituju koliko još do kraja i ja pitam šta vam je, puno vam previše, ne, mi bi cijeli dan, neki se nemaju s kim doma igrati, neki su jedinci. Vole više ovo od mobitela i od tableta, a većina djece više voli mobitele, tako da je ovo stvarno super za njih. Osim što će se sportom baviti 4 tjedna u sklopu sportskih praznika, mnogi od njih ovdje su upoznali različite sportove i nastavit će se aktivno baviti sportom. Baš jučer mi se dogodila situacija, neka djeca treniraju, neka djeca ne treniraju, ali baš evo jedan dečko iz ove grupe, jučer mu je mama bila tu, on je gledao kako se svi igraju, zapravo je došao jučer prvi dan, bio je upisan, ali tek je jučer došao i mamu je ispitivao, mama se mogu ja upisati na neki sport, ja bi na tenis, ja bi na odbojku, ja bi na, tako da, da, ima interese, da. Za svoj trud mališani su nagrađeni diplomama koje će im uokvirene na zidu ostati kao jedna od ljepših uspomena iz djetinjstva. U Virovitičko-podravskoj županiji iz svih ovih razloga zdušno navijaju da se projekt nastavi i u narednim godinama. Ovakva aktivnost, nadamo se da je ovo bila prva u nizu uspješnih godina. Nama se će u ostatku države biti ovakav interes i ovakvi rezultati. Onda možemo u sljedećim godinama očekivati samo dodatnu nadogradnju i siguran sam da ćemo provoditi projekt i idućih godina s uspjehom. Ako se projekt Sportski praznici nastavi sljedeće godine, ne sumnjamo da će se Virovitičko-podravska županija uključiti prva. Strah nas je i pomisliti s koliko još novih lokacija i s koliko još zaigranih i sporta željnih mališana.